Gospodin zastupnik Gordan Maras. Hvala lijepo. Moje pitanje premijerki Kosor. Gospođo Kosor, Vladu vodite godinu i pol dana od kada vas je na to mjesto postavio vaš najbolji prijatelj i najbliži suradnik Ivo Sanader. Od kada ste, sad će biti dobro. Od kada ste preuzeli Vladu, broj nezaposlenih je narastao sa 256 tisuća na 320. BDP je pao za 8%. Vanjski dug se povećao na 45 milijardi eura. Nelikvidnost je došla na 35 milijardi kuna i obuhvaća otprilike 80 tisuća nezaposlenih koji rade u tvrtkama koje im ne mogu isplatiti plaću. Znači otprilike 400 tisuća ljudi radno sposobnih u Hrvatskoj svaki mjesec ne dobijaju ni kune, nemaju od čega živjeti. A šta vi radite? Vi radite prezentacije periodično svakih pola godine. Prvo ćete uzjahati konja, pa ćete nakon toga prezentirati program gospodarskog oporavka koji vidimo kako se ispunjava s obzirom da je 8% pada. Nakon toga idu investicije u 9. mjesecu, pa pola godine nakon toga od niti jedne investicije nema ništa i sve to radite u skupoj odjeći sa Pradinim i Fendijevim torbicama dok ti ljudi nemaju niti kune svaki mjesec za živjeti. To je vrlo vjerojatno jednostavno s obzirom da za razliku od velike većine hrvatskih građana nemate hipoteku na stan i ne morate ga plaćati nego ste ga dobili od hrvatske države. Ali jedino pitanje koje se ovdje postavlja je zbog čega ne priznate da niti vi, niti ova Vlada ne može pomoći tim hrvatskim građanima i da će njima život svaki dan biti sve gori, a da vi nemate sposobnosti promijeniti taj trend i izvući Hrvatsku iz krize. Hvala lijepo. Predsjednica Vlade, gospođa Jadranka Kosor, mir. Gospodine zastupniče, ja sam jako zadovoljna vašim pitanjem koje to nije, zato što iz svega ovoga što ste nabrali je jasno da vi zapravo nemate što zapitati. Diskriminirali ste me sada po nekoliko zakona, ja ću vas uputiti na Zakon o ravnopravnosti spolova i na Zakon o suzbijanju diskriminacije. Kao zastupnik ne biste me kao ženu smjeli diskriminirati po toj osnovi i nabrajati ono što su tipično ženski rekvizite kao što su torbice i tako dalje i moji skupi kostimi koji to nisu. Gospodine Maras, nemam takve torbice o kojima govorite, to je ovo ovako usput, ali vas upozoravam da ozbiljno kršite najmanje dva zakona u ovom trenutku svojim nepitanjem. A to je nepitanje iz nemoći, jer nemate zapravo očito što suštinski zapitati, jer očekivala sam da ćete me pitati na primjer u kojoj je fazi 1/3 projekata koje smo predstavili i na kojima radimo. U kojoj je fazi, na primjer, realizacija projekta vezana za zračnu luku Zagreb. To sam očekivala od vas, nekako smatrajući da spadate među ozbiljnije zastupnike. Ponavljam još jedanput, nitko me nije postavio i tim pitanjima koje očito zastupnici SDP-a nastoje skrenuti pozornost sa onoga što je suština i što bi trebala biti suština našega, odnosno i vašega rada. Nećete me niti uplašiti, niti prestraviti, niti ćete me zbuniti. Dapače, mogla bih reći da se u ovom trenutku među ostalima moja inspiracija da budem još bolja, još odlučnija, još pametnija i još hrabrija i da radim iz sve snage koliko god treba, kako god me vi to i koliko god me vi u tome diskriminirajući želite spriječiti. Dakle, oko programa, oko rada, pa gledajte, mislim da nije dobro da sad zapravo meni otvarate, nije dobro za vas, da meni otvarate prostor da ja počnem raspravu oko ručkova i oko, evo, pitanja koje je malo prije postavio gospodin Kunst. Dakle, analizirajući ono što se, evo, na jednom ručku dogodilo i kakav se zapravo program hrvatskim građanima predstavio. Ja sam očekivala da ćete govoriti o programu vaše stranke, o prijedlozima, na primjer, kad smo donosili proračun za 2011. godinu, kao što znate, nije bilo iz vašega kluba ni jednoga prijedloga. Vjerujte, ja bi neki dobar prijedlog prihvatila, raspravljala bi sa svojim kolegama da ga prihvatimo. U raspravi o proračunu nije bilo ni jednoga prijedloga, da pače vaš šef stranke, što je u najmanju ruku neuobičajeno, nije imao puno toga za reći o proračunu za 2011.
nego je nakon nekoliko usputnih opservacija napustio govornicu i predao riječ kolegi iz vašega kluba. Ali to je potpuno nevažno, to je stvar vašega stila i vaše odluke. U svakom slučaju, i na kraju moram demantirati, nisam ja dobila nikakav stan, ja sam oko moga stana, sve je apsolutno u redu i prema zakonu i vi to znate, ali uporno nastojite ponižavanjem, diskreditacijom, omesti vladu da radi svoj posao, nećete u tome uspjeti, mi ćemo svoj program realizirati, gospodine zastupniče, potpisati sasvim sigurno i pristupni ugovor, završiti pregovore i dajte nam u tome, makar malo pomozite. Ako ne, mi ćemo na kraju tog procesa konstatirati da smo, evo, bez vaše potpore uspjeli u velikom projektu i s time ćemo izaći pred građane uz rast gospodarstva i na taj način ćemo, gospodine Maras, ponovo, moram to reći i sada kao čelnica jedne stranke, ponovo dobiti povjerenje građana i pobijediti na izborima. Hvala vam lijepa, nastavite ovim tempom. Zastupnik Gordan Maras. Drago mi je što vas inspiriram, ali da vidite da nema veze o diskriminaciji po osnovu spola, i ja imam torbicu, doduše nije Fendi i Prada i ne vrijedi 15.000 kuna, ali nije mi ni na kraj pameti bilo na taj način ići prema vama zbog toga što ste drugog spola, odnosno zato što ste žena. Ali ono što je bitno reći, spominjete neke projekte, evo sad ste rekli Zračna luka Zagreb, pa naslušali smo se vašeg prethodnika, gospodina Sanadera, koji je već 2006. 2007. najavljivao te projekte. I tu i je problem, gospođo Kosor, oko svih ovih vaših projekata. To su projekti već ispričani zadnjih 10 godina i od toga možemo napraviti popis onoga što vi niste napravili uopće u tih 8 godina i zbog čeg ste propustili mandat. I ono što bi vi trebali prihvatiti je i priznati hrvatskim građanima da vi niste u stanju pokrenuti hrvatsko gospodarstvo, napraviti te projekte, zaposliti ljude, nego jednostavno prezentacijom za prezentacijom, sitnim dogovorima pokušavate produžiti sebi mandat. A interes hrvatskih građana bi bio da što prije odstupite i raspišete parlamentarne izbore. A ako se već toliko ne bojite... Vrijeme. Ako se toliko ne bojite rezultata parlamentarnih izbora, što ih ne raspišete? Meni ovo izgleda da želite što duže zadržati mjesto premijerke i na neki način produžiti agoniju hrvatskih građana. Hvala lijepo.